Manje od jedan dana dijeli nas od velike nagrade Australije. Pogledajte što se sve promijenilo, tko vozi za koga, u kakvim bolidima. Otkrite što nas sve čeka u novoj sezoni svjetskog prvenstva Formule 1. Počinje Studio F1. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u Studio F1. Do početka nove sezone svjetskog prvenstva Formule 1 dijeli nas manje od tjedan dana. Siguran sam da znate, nova sezona počet će u Australiji, a ono što je najvažnije spomenuti na samom početku je program Hrvatske televizije i praćenje Formule 1. Ove godine vjerujem da će biti puno, puno bogatiji, puno sadržajniji. Pripremili smo vam puno toga novoga i nadam se da ćete zajedno s nama uživati i u programu i u odličnim utrkama. 19 je utrka ove sezone, vozit će se po cijelom svijetu, ima i nekih novih utrka u kalendaru. Puno se toga događalo u ovom razdoblju između dvije sezone. Siguran sam da vi koji volite Formulu 1 da ste o tome itekako dobro informirani, a ono što je najvažnije, rekao bih, ipak su te promjene pravila, nove odredbe, novi način kvalifikacija, nove odredbe o gumama, o aerodinamici, o motorima i predlažem da za početak pogledamo što je to FIA pripremila vozačima za početak ovogodišnje sezone svjetskog prvenstva Formule 1. Priča vam je sigurno poznata i znate da ste ju već negdje čuli. Smanjiti troškove, smanjiti razlike između velikih i bogatih, te malih i ne tako jako bogatih i na kraju učiniti prvenstvo zanimljivijim. Pratiti popularnost, gledatelje, sponzore. To je cilj koji se postavi svake godine, a onda se u Svjetskoj automobilističkoj federaciji smišljaju novi paketi pravila koji bi trebali ostvariti taj cilj. Paket obično traje godinu dana, a onda slijedi novi. Ni ova sezona po tomu neće biti iznimka. Novi su propisi malo promijenili izgled bolida, no puno više pokušava se utjecati na sam tijek utrke. Počnimo od startnog poretka. On će se ove sezone određivati zbrajanjem vremena iz dva kvalifikacijska treninga, jednog u subotu, a drugog u nedjelju prije podne. I dalje ostaje format jednog kvalifikacijskog kruga, uveden 2003. ali sada će se konačni poredak dobiti s brojem vremena subotnjeg i nedjeljnog kruga. U subotu će bolidi voziti s minimalnom količinom goriva, a na stazu izlaze obrnutim redoslijedom od poretka iz prethodne utrke. U nedjelju na stazu izlaze prema rezultatima od subote, a najbrži izlazi posljednji. Važno je spomenuti da se poslije subotnjeg treninga toči gorivo kojim se vozi nedjeljni trening i s kojim se starta u utrku. Najvažnija promjena vezana je za gume. Nakon slobodnog treninga u petak vozači mogu odabrati, uvjetno rečeno, tvrdoću guma ili komponentu s kojom žele voziti. Nakon toga imaju na raspolaganju tri seta guma, jedan za subotnji trening, jedan za nedjeljne kvalifikacije u utrku te jedan rezervni. Naravno, na raspolaganju je jedan set mokrih guma. Pri ulasku u boks, u slučaju puknuća gume, gumu se može zamijeniti, ali pritom nije dopušteno dolijevanje goriva. Ima još dosta situacija koje bi mogle uzrokovati kaos tijekom utrka, a vezane su uz gume, no bit će još vremena za raspravu i o tome. FIA je mijenjala i pravila vezana za aerodinamiku. Očite su promjene na prednjim i stražnjim stabilizatorima usmjerene na smanjenje potisne sile, tog slavnog downforce-a, kako bi se smanjila brzina bolida. Iako je to rješenje trebalo smanjiti potisne sile za četvrtinu, vremena ostvarene na testiranjima potvrđuju da su aerodinamičari tri koraka ispred FIA. Bez brige, bolidi će i dalje juriti vrlo brzo. I na kraju, motori. Od ove sezone moraju trajati dvostruko duže, točnije moraju izdržati dva umjesto jednog Grand Prix vikenda. To znači da će na slobodnim treninzima vozači moći napraviti daleko manji broj krugova. I ove sezone promjena motora prije kvalifikacija znači pad od 10 mjesta u poretku. Ukoliko će pak motor mijenjati između kvalifikacija i utrke, vozaču slijedi posljednji red u startnom poretku. Promjena je puno, a sad nam samo ostaje vidjeti hoće li se i na koji način odraziti na rezultate. Vidjeli smo što je sve FIA priredila vozačima i momčadima ove sezone, odnosno na koji način pokušavaju smanjiti brzine i usporiti bolide.
No, ono što je najbitnije, tu se nameće nekoliko pitanja. Odgovore na ta stručna pitanja pokušat ćemo dobiti od hrvatskih vozača i zbog toga mi je veliko zadovoljstvo u prvom studiju F1 pozdraviti jednog od najuspješnijih hrvatskih vozača mlađe generacije, Sinišu Košutića. Siniša, dobar ti dan i dobrodošao. Dobar dan i hvala na... Evo, vidjeli smo prilog, vidjeli smo što je sve FIA pripremila i pitanje koje je i mnogi naši gledatelji postavljaju i oni koji više i oni koji manje znaju o Formuli 1 i uopće o automobilističkim utrkama je jedno. Kako se zapravo može sa tim jednim setom guma odvoziti i onaj posljednji kvalifikacijski trening i utrka? Što znači čuvati gume, kako se to može rasporediti da bi gume izdržale cijelu utrku? To će biti interesantno. Pravila su takva od ove sezone i vozači će se morati prilagoditi tom pravilu novome, ali isto tako i inženjeri koji će morati postaviti bolid za takav setup, ali naravno i gumari koji će morati više testirati te long distance, znači kilometre. I vjerujem da će tu imati prednost Michelin koji ipak ima više iskustva na nekakvim long distance utrkama kao što je 24 sata Le Mansa ili 24 sata Nürburgringa na takvim utrkama. Ne? Mješavine će se birati uglavnom tvrđe. Što to znači za ono držanje bolida, pogotovo recimo u početnim krugovima utrke? Pa to apsolutno znači da će se brzine smanjivati, stabilnost će se smanjiti automobile i tu je ta nekakva vječna dvojba kako usporiti bolid, znači ovi ljudi koji rade pravila koji nastoje s jedne strane usporiti bolid, a sve zbog neke sigurnosti, a s druge strane imate vozače koji onda napreduju u svojim tehnikama vožnje, isto tako tehnologija ubrzava te bolide i vječni taj konflikt između ta dva tabora. E sad... Tim tvrđim gumama naravno se usporavaju bolide, ali opet vozači govore baš i nije najbolji način da se bolide uspori jer ugrožava stabilnost bolida. Ugrožava vjerojatno onda i sigurnost vozača samim tim, barem u onom prvom strane, dijelu utrke. Da, i to je vječni onaj razgovor kad organizatori kažu pa mi radimo to za vaše dobro, onda vozači kažu kako je to naše dobro kada vi nama destabilizirate bolid. Znači, bit će interesantno kako će se vozači prilagoditi tim tvrđim gumama. Naravno da su svi u iste poziciji, svi imaju iste gume. Do izražaja će doći iskusniji vozači, sigurno iskusniji vozači koji će... Sljedeća, jedno je pitanje, možda iskusniji, ali postoje, barem tako najavljuju mnogi, postoje vozači sa čistim stilom, tu se spominje recimo Ralf Schumacher, Jenson Button, čak i Mark Webber, i postoje vozači sa recimo to tako prljavim stilom. Što bi to značilo? Neko je grublji prema gumama, neko ih bolje čuva. Pa dobro, recimo jedan Montoya je poznat kao agresivan vozač koji koristi i materijal i stazu i gume. Znači ide se na gume, na njenu žilavost. Ali ovdje će sigurno doći do izražaja stil vožnje koji mora biti prilagođen tim gumama. Znači mora se voziti čisti krugovi, što znači da tempo mora biti stalan. Znači ne oscilirati, ne raditi spore krugove, dakle štediti gume i onda, ne znam, 2-3 kruga raditi jako brze krugove. To isto nije dobro za gume. Znači tempo treba biti stalan, konstantan. To znači i čisti krugove i to znači kako se mogu gume očuvati. Najveći problem za gume je u stvari na ovim mjerenjima vremena koje će sad biti na istim gumama, znači i u subotu i u nedjelju. Najveći problem za gume kako ne napraviti flat spot. To je jedan izraz koji nije preveden na hrvatski, a u stvari znači da to se recimo, gledalci su često to mogli vidjeti pri ulasku u zavoj i ulazak u zavoj i kočenju istovremeno, nutarnji vozač zna zablokirati. Vidi se dim i znači guma se postruže na jednom dijelu. Kod kasnijeg kočenja ta guma opet ima tendenciju upravo blokiranja na tom istom dijelu i guma se sve više i više, da kažem, grebe samo na jednom određenom dijelu. To kasnije utrci može stvarati jako velike probleme upravo zbog velikih vibracija i to je veliki minus ako to već vozači naprave u prvim, recimo, namjerenju vremena ili kasnije u prvim dijelovima utrke. Moram te pitati za tvoj stav. Zbrajanje rezultata na treninzima, misliš li ti da će to donijeti neku novu čar ili ostaje onaj jedan kvalifikacijski krug, ali se sada dva puta vozi, znači zbrajaju se rezultati od subote i u nedjelju? Pa razlika je u toliko što će vozači sada morati voziti i prvi i drugi taj trening kvalifikacijski na limitu, što se kaže, znači 100%. Neće biti kalkuliranja, sad ću malo sporije pa ću drugom ubrzati i tako dalje. Morat će se voziti do daske, kako mi to kažemo, i tu više neće biti kalkulacije. Znači s te strane, sa vozačke strane je to na neki način teže,
Sad pitanje koliko će to na televiziji izgledati zanimljivo, znači koliko će gledalci moći pratiti recimo uživo i na televiziji, koliko će moći pratiti taj zbroj, ali vjerujem da će to televizijske kuće znati riješiti. Hvala Siniši, evo ovo je bio jedan stručni pogled na ono što se dogodilo između dvije sezone, na ovaj, nova pravila, na promjene u pravilima, i družit ćemo se i sa Sinišom i sa ostalim našim vrhunskim vozačima u studiju F1 tijekom cijele sezone. Standardni član ekipe Studija F1 ove sezone bit će i Saša Sušec. Saša, dobar ti dan i dobrodošao. Saša je tijekom sezone, odnosno u ovoj pauzi između dvije sezone, bio zadužen za prikupljanje podataka, za praćenje svega onoga zanimljivo što se događalo između dvije sezone. Morali smo čekati do posljednjih trenutaka ne bi li prikupio i ove posljednje momčadi koje će se predstaviti, odnosno koje su se predstavile. Tako je, većina se predstavila, ali tek prekjučer su se predstavili Jordan i Ferrari kao posljednji. Još se čeka Minardi koji će biti neposredno prije velike nagrade Australije. Jordan se predstavio u novoj domovini svog novog vlasnika u Rusiji, u Moskvi, a Ferrari naravno u Maranelu. I mi smo odlučili u tri skupine podijeliti ovih 10 momčadi koje voze ove sezone. Naravno, posebno smo stavili Ferrari, a u drugu, ono o čem je već bilo govora, ove najbliže favorite Renault, BMW, McLaren i bar Honda, i ovih ostalih 5 momčadi u treću. Pa evo idemo prvo pogledati o Ferrariju. Formula 1 proteklih je godina svjedočila dolasku novih momčadi, novih vozača, novih pravila, pa čak i novih staza, no jedna stvar je konstantna. 5 godina traje neprikosnovena dominacija Scuderije, momčadi iz Maranela. I ove godine su najveći favoriti. Jedna su od rijetkih momčadi koja gotovo ništa nije morala mijenjati osim manjih poboljšanja bolida. I vozači naravno ostaju isti, Schumacher Barrichello. 36-godišnji Njemac je možda najstariji vozač, ali i nakon 5 uzastopnih naslova glad za novim pobjedama ne jenjava. Any change actually will help the good teams, because the good teams they react the best to any changes. I see no problem for us in that respect, and I think it's a big challenge for all of us to prove again how good we are. 6. sezonu za Ferrari vozit će i Rubens Barrichello. Brazilac je prošle sezone osvojio drugo mjesto s 2 pobjede, uključujući i prestižnu veliku nagradu Monce. Uoči nove sezone, Rubens je potpuno opušten i spreman. Well, my goal is as always just to improve on the other years. And definitely, that's my closest, the closest I ever got to become a world champion. Even though we haven't started the season yet, I think I'm spiritually very well, physically I'm very, very well as well. So I just have to be calm and try to win. That's my main goal. Ferrari je među posljednjima predstavio novi bolid, jasno u Maranelu. Novi F2005 debitirat će na velikoj nagradi Španjolske 8. svibnja, a do tada će se koristiti aktualni svjetski prvak F2004M. Najbolji svjetski konstruktori nadaju se da će ih i novi bolid odvesti i do 7. uzastopnog naslova, a po riječima šefa momčadi Žana Toda, još brže i još uvjerljivije. Promjene su uglavnom rezultat novih pravila koje su se najviše ticale aerodinamike. Podignut prednji spoiler, zadnji je uvučen više unutra, a određene modifikacije doživio je i donji dio bolida. Cars will be a lot more light to drive. We have less downforce, we have less grip from the tires. That means the car will move more. That means you have to work on the steering wheel a little bit more in order to fight the car and keep it under control. Priliku da vidimo kako to izgleda na stazi čekat ćemo do svibnja. A što se tiče provoda, uoči na dolazeće sezone, talijanska momčad se prilično dobro zabavljala na snijegu Dolomita. U Madoni di Campiglio, Schumi i Barrichello okušali su se u ice kartingu. Schumacher je uglavnom slobodno vrijeme provodio na skijanju, no Ferrari se pobrinuo da njihova momčad posjeti i papu na specijalnoj audijenciji u Vatikanu, te zatraži i pomoć iz visina. Ferrarijev šef Luca di Montezemolo upoznao je vozače sa Svetim Ocem koji im je čestitao na dosadašnjim uspjesima i poručio im da Ferrari postiže velike uspjehe zbog entuzijazma koji jedino može dolaziti iz duha zajedništva. Zajedništvo, bolid, vozači ili nešto četvrto, ali Ferrari je i ove sezone u posebnoj kategoriji.
Ako je Ferrari u posebnoj skupini, onda u prvu do njih idu McLaren Mercedes, BMW Williams, Renault i bar Honda, koji se ističu kao najveći favoriti u Italijani. McLaren Mercedes u novu sezonu ulazi s velikim vozačkim pojačanjem. Vincu Kimiju Raikkonenu pridružio se kolumbijac Juan Pablo Montoya, koji je stigao iz BMW Williamsa. Novi tandem trebao bi popraviti dojam britanske momčadi nakon prošlosezonskog podbačaja kada su ostvarili samo jednu pobjedu Kimija Raikkonena u Belgiji. He's getting there, but of course with the new car you need to work on the reliability and on the speed, and that's where we put the our most effort. Novi bolid MP4x20 poboljšana je verzija MP4-19B, bolida koji je vožen u drugom dijelu prošle sezone. Pod utjecajem novih finih pravila, Mercedes je imao užurbanu zimu, radeći na prilagodbi novim specifikacijama. Primary changes to the regulations affect two things, that is aerodynamics, where around figure 30% of the aerodynamic downforce was lost to the new regulations, and it's in our efforts to claw back as much of that as possible. And engine durability, which is now has to span two Grand Prix. Of course, you're not just trying to get longevity in the engine, you're trying to maintain its performance, and that's a real technical challenge for our colleagues at Mercedes-Benz. Lani su završili tek kao peti. Sada je uloženo puno novca, doveden je Montoya i McLaren ove sezone cilja visoko. Razočaravajuće četvrto mjesto prošle sezone pripalo je Sir Frank Williamsu i BMW-u. Puno problema stvorio im je njihov boležljivi bolid FV26. Ove sezone od novog FV27 očekuje se puno. U ovom bolidu smanjena su bočna krilca, doživio je i povratak single keel dizajnu, pa je to sada njihov najlakši F1 bolid ikada. Ipak, najzanimljivija novost su dva nova vozača kojima se Williams okrenuo. Australac Mark Webber i Njemac Nick Heidfeld BMW-ove su ovo sezonske uzdanice. I jedan i drugi tek trebaju do prvih Grand Prix pobjeda, pa se Sir Frank dugo dvumio između Heidfelda i Brazilca Antonija Pizzonije za drugog vozača. You're right to say there was a lot of thinking, a lot of testing to make this choice. It was a very difficult choice. It was important to us that whoever didn't get the nod had been very well treated and couldn't feel he was shortchanged in any way. We have decided at the very last minute that Nick Heidfeld will be the team's regular driver. I didn't realize immediately. I think still now it needs to sink in. It has been a tough few weeks or months for Antonio and myself, and I think it's difficult for me at the moment to explain how happy I am. Dve nade Formule 1 i prilično izmijenjenim bolidom od BMW-a se u novoj sezoni očekuje borba za sam vrh. Prema riječima predsjednika Renaulta Patrika Foroa, Renault će ove sezone biti glavni izazivač dominantnom Ferrariju. Iako su prošle sezone završili na visokom trećem mjestu, mediteranska neprincipijelnost dovela je do nove vozačke postave. Španjolsko-talijanski bojac Fernando Alonso i Giancarlo Fisichella. I felt straight away good confident with the car. I felt good potential. The car balance looks much better than last year car, and rear instability too. So now we need just to improve a little bit the setup and find some reliability. Jarno Trulli donio im je jedinu prošlosezonsku pobjedu. Novi bolid R25 koji je predstavljen u Monaku na inicijalnim testiranjima bio je najbrži od bolida nove generacije. Šef momčadi prilično je uvjeren u pobjede nakon poboljšanja koja su napravljena preko zime. And every year is our target a little bit better than the year before. I think so last year was very good season and this year we need doing better. Doing better now is more and more difficult because you there, you fighting with Ferrari and hope Ferrari only, and let's see. I'm very confident about what we have in the team this year. Izgledaju opasno, ciljevi su im jasni. Povećati broj pobjeda i poboljšati ukupni plasman, odnosno biti ili prvi ili drugi. I na kraju u ovu skupinu još definitivno spada bar Honda koja je prošlu sezonu završila na drugom mjestu. Oni vozače nisu mijenjali. Britanac Jenson Button ne samo da je zadovoljio, nego i iznenadio. Lani se 10 puta penjao na pobjednički podij, a od toga je čak 4 puta bio drugi.
ove sezone I pobjede moraju doći. We have to be competitive all season, challenging for race wins, and we need to be reliable, which is going to be the big thing with 19 races. Winning the world championship would be fantastic. We have to be positive, and we need to challenge Ferrari to do that, and I think we can. Baru vjeruju da njihova Honda 007 konačno može parirati šumljevom Ferrari, naročito uz nova pravila u gumama te mašini koja mora držati dvostruko duže, a I aerodinamici čiji je downforce smanjen za 25%. Promjene su se dogodile I iza scene. Nick Frye je sada čelni čovjek momčadi, zamijenio je Davida Richardsa. Može li on odvesti Hondu na još jedan nivo više? Vidjet ćemo već u Melbourneu 6. ožujka. Drugi najveći svjetski proizvođač automobila, japanska Toyota, prva je uoči nove sezone lansirala svoj novi TF-105. S obzirom na goleme investicije, navodno $400 milijuna godišnje, u Toyoti se nadaju da će im se ove sezone konačno nešto I isplatiti. U tri godine sudjelovanja osvojili su samo 27 bodova iz 51 utrke, a prvu pobjedu još uvijek čekaju. Ove sezone od njih se to I očekuje poneviše zbog impresivnog vozačkog dvojca. Uz Ralfa Schumachera vozit će 30-godišnji Italijan Jarno Trulli, koji je u 2004. Uživao u svojoj najboljoj sezoni. Japanci se nadaju da će I nakon odlaska iz Renaulta biti jednako uspješan. Joining Toyota is basically because for me it's a new challenge and I believe in this team, which is putting a lot of effort in Formula One, they need a good driver. They need to develop. They need to get on the top. And actually, as a second world car constructor, they are putting a lot of effort, and they believe in what they're doing. So I think that together we can do an extremely good job. So for me, again, it's a good, big challenge. U novu sezonu I Zauber Petronas ulazi s novim bolidom I novim vozačem. Brazilcu Felipe u Masi priključio se prošlosezonski Renault vozač Jacques Villeneuve. Svjetski prvak iz 1997. lani nije osvojio niti jedan bod jer je vozio samo posljednje tri utrke kao zamjena za Trullija. Prije toga nije nastupao cijelu godinu, no Kanađanin nema treme I vjeruje da će se sa Zauberom vratiti na stare staze uspjeha. No, you're not nervous when you get in a new car. You just want to see if it feels good or not, that's all. And from the first laps you do, normally you're happy for the rest of the season or you're unhappy for the rest of the season. Oba vozača zadovoljna su testovima novog bolida, kojim su potisnici smanjeni za oko 20% zahvaljujući prvom Zauberovom dizajnu zračnog tunela. Jordan Racing Team doživio je najveće promjene. Iako s istim imenom u novu sezonu ulaze s novim vlasnicima. Kupila ih je Midland grupa iz Rusije, pa je novi bolid spektakularno predstavljen na Crvenom trgu u Moskvi ispred Kremlja I Leninovog mauzoleja. EJ-15 predstavljen je s dva nova vozača, oba debitanta, Portugalcem Tiagom Monteirom I prvim Indijcem u Formuli 1 na Rainom Kartikeanom, koji ima određenog iskustva jer je bio test vozač Jaguara, Minardija I Jordana. I'm just going to give it my best shot, and you know, obviously, I want to stay in Formula One for a long time, and I just need to push, you know. But it's just incredible to be standing here today and realizing my dream. I just can't believe it. Kartikeyan je potpisao ugovor vrijedan $5 milijuna, a iza njega stoje indijske kompanije autoproizvođača Tata Motors, JK Tires I konglomerat Bharat Petroleum, pa se očekuje da će on uvelike povećati broj gledatelja u Indiji I cijeloj Aziji, a novi vlasnici dodatno će popularizirati formulu u Rusiji. Ime Jordan ostaje do 2006. kada bi se trebalo promijeniti u Midland Group Team. Nakon turbulentne 2003. U kojem su bili na rubu opstanka, talijanski Minardi u prošloj sezoni ponovno je završio na posljednjem mjestu, samo ovoga puta ipak s jednim osvojenim bodom. To je uspjelo Joltu Baumgarteru osvajanjem 8. mjesta na velikoj nagradi SAD-a u Indianapolisu. I oni u novu sezonu ulaze s dva debitanta, Nizozemcem Christianom Albersom
te Austrijancem Patrikom Friesacherom i dalje ostaju vjerni svom posvrtu s poboljšanjima i izmjenama zadanim novim pravilima. Novi RB1 bolid je sve što Jaguar danas može ponuditi, osim što momčad više ne nosi ugledno ime. U novoj sezoni zovu se Red Bull. Vlasnik i proizvođač najpoznatijeg svjetskog energetskog napitka, Dietrich Matešić, kupio je Jaguar tim, a glavni prioritet ipak će im biti samo završiti sezonu. U tome će ih predvoditi bivši McLarenovac, iskusni Škot David Coulthard. What I saw was a proven track record of success and commitment from the Red Bull brand, as well as the belief that the ingredients that they have, which was a dualed Jaguar team. A number of people there I've worked with in the past in my early part of my career, so I knew and had relationships with these people for more than 10 years. Iako je linija bolida i dalje među najljepšima, teško će na bilo kojoj razini parirati ovosezonskim favoritima. Sezona već po tradiciji počinje u Australiji, vozit će se u Melbourneu, u Albert Parku. Ono što je važno spomenuti je ovaj televizijski raspored. Utrka se vozi u noći sa subote na nedjelju između 5. i 6. ožujka. Start kvalifikacijskog treninga, onog nedjeljnog kvalifikacijskog treninga, je točno u ponoć. Nažalost, na ovoj prvoj utrci poklopio se taj start sa Davis Cup mečem naših tenisača, tako da ćete snimku moći pogledati u 3 sata i 20 minuta sa subote na nedjelju i u 4 sata uživo iz Melbourna sa Albert Parka pratit ćemo veliku nagradu Australije. Za sve one koji se nemaju namjeru probuditi i vidjeti utrku uživo, priprema se i snimka u onom standardnom terminu Formule 1, u onom europskom terminu u 14 sati u nedjelju. Idemo pogledati kako je to izgledalo i kako izgleda ta velika nagrada Australije. Oni koji su imali sreće doživjeli su veliku nagradu Australije u jednom od njezinih prvih 11 izdanja. Vozilo se tada u Adelaide-u, a utrka je ubrzo postala silno popularna među vozačima i članovima ekipa. Potpuna podrška lokalnih vlasti te fanatična gostoljubivost i otvorenost Australaca stvarali su nezaboravnu atmosferu. U Adelaide-u se vozilo 11 puta od 85. do 95. Keke Rosberg pobjedio je u prvoj utrci, a u vrijeme velikih vozača tamo su po dva puta slavili Ayrton Senna, Gerhard Berger i Alan Prost. Damon Hill ušao je u povijest kao posljednji pobjednik u Adelaide-u i to u utrci koja i danas stoji u statistikama. Te 95. Hill je ostavio drugoplasiranog Olivia Panisa za puna dva kruga. Sljedeće godine utrka je preseljena u Melbourne, u fantastičnu scenografiju Albert Parka, gdje bolidi jure parkom oko jezera. I da bi sve bilo sukladno ugledu sporta, već na kraju prvog kruga tog prvog izdanja u Albert Parku vidjeli smo veliki sudar Herberta Brandla i Alesija. Damon Hill pobjedama je zatvorio Adelaide i otvorio Melbourne. Pamtimo i 98. kada je David Coulthard pred ciljem poslušao naredbu iz boksa i pustio je Miku Hakinena da prvi projuri cilja. Novija povijest bilježi samo 4 pobjede Mihaela Schumachera u posljednjih 5 velikih nagrada Australije. Vidjeli ste koje su promjene u pravilima, kako su se momčadi pripremile za novu sezonu, ko je gdje prešao, ko će za koga voziti i što su sve momčadi pripremile, kakva iznenađenja. Upoznali ste veliku nagradu Australije i ostaje mi još da vam predstavim kako će izgledati program Hrvatske televizije ove sezone. U Grand Prix vikendima, reći ću vam u onim terminima europskih utrka, u subotu negdje oko 13 sati moći ćete pratiti emisiju Inside Grand Prix. Nakon toga u nedjelju drugi kvalifikacijski trening uživo i utrka jasno uživo u programu Hrvatske televizije, znači od 14 do 16 sati u onim europskim terminima. Na one vikende kada neće biti utrka, tada će u programu biti nedjeljom Studio F1 u kojem ćemo analizirati, najavljivati i pratiti sve vijesti koje će se događati u ovogodišnjoj sezoni svjetskog prvenstva Formule 1. Moram vam spomenuti, prijateljima Formule 1, naravno nemojte propustiti ni nagradnu igru, ali nagradna igra
posvećena je onima koji puno znaju. Biće to sigurno najteža nagradna igra, ali i nagrade će biti vrijedne i valja će se malo potruditi i pomučiti pronaći rješenja za nagradna pitanja koja ćemo vam postaviti uoči utrke. To znači sljedeće subote, odnosno prije velike nagrade Australije, dobit ćete prvo nagradno pitanje. Treba će odgovoriti tijekom sezone na određeni broj tih nagradnih pitanja, ne bi li se onda konkuriralo za glavnu nagradu koja će biti jedan vrijedni automobil. Jednako tako, već od sljedećeg tjedna u funkciji će biti i posebna web stranica. Vidite dolje adresu i tu ćete dobiti sve informacije. Možete pronaći sve informacije o programu Hrvatske televizije, o načinu praćenja Formule 1, jasno i sve one najnovije vijesti o Formuli 1, kako će se sezona razvijati. I to bi otprilike bilo sve za ovu našu prvu uvodnu emisiju. Pozivam vas da budete s nama i u noći sa subote na nedjelju i da ispratite uživo prvu utrku sezone, pa da svi zajedno vidimo što se zapravo pripremilo, je li se nešto promijenilo, hoće li sezona biti dramatičnija, uzbudljivija i naravno da uživamo u vožnjama najvećih svjetskih majstora automobilizma. Do našeg sljedećeg druženja u studiju F1, srdačan pozdrav.